Na što prvo pomislite kad čujete riječ advent? Drvene kućice, raskošno ukrašene borove, milijune lampica kojima ćete ukrasiti vaše gradove i kuće, klizališta, kuhano vino, fritule, TV program prepun božićnih filmova. Sve ovo lijepo i idilično, ali nije advent. Hoće li vas previše razočarati ako kažem da je advent priprema kršćana za dolazak Isusov? Advent je prilika da posjetimo malo drugačiju drvenu kućicu, da upalimo samo 4 svijeće, da blagujemo kruh života, da naša srca postanu klizališta koja će razveseliti one najsiromašnije. Sve ovo ostvarivo ako počnemo zajedno, svake subote u 20:30. Isključite svoje TV prijamnike i udobno se smjestite ispred Zoom ekrana, na kojem će vas dočekati vaše školske sestre Franjevke i Evanđelje. Radosna vijest od svake nedjelje do Šašća. Netko nam je ukrao advent. Vratimo mu njegov pravi smisao.